20:30 Mostar, helikopter Mi-8 Hrvatske vojske slijeće na stadion NK Zrinski. Utakmica Bosansko-Hercegovačke premijer lige se prekida, a gledatelji i navijači uživo prate svaki korak u spašavanju 16-godišnjeg mladića Joze. Nekoliko minuta kasnije vrijeme je za odlazak. Da će se spustiti na travnjak u NK Zrinski saznali su samo nekoliko minuta prije. Išao je dosta blizu ovih rezervnih igrača. Znate koji on vjetar stvara, sve skupa nastala je zbrka, prevrtale su se stvari. Igrači su bili zbunjeni, jasno, ne znaju već otkud sad, prekida se utakmica, helikopter se spušta na teren. Oni su pobjegli u drugi kraj terena i helikopter se spustio. A sve je počelo nešto prije 18 sati, kada Mostarska bolnica moli pomoć za hitan prijevoz mladića do Zagreba. Nakon prsnuća krvne žile u mozgu potrebna mu je hitna operacija. Donesena je odluka da je dječaka potrebno hitno prevesti za Zagreb. Poziv prvo stiže do državnog centra 112. Državni centar 112, izvolite. Kreće opsežna akcija. Traži se Vladin zrakoplov dogovara s bosansko-hercegovačkim vlastima. No Mostarska zračna luka tehnički ne može prihvatiti zrakoplov. MORH šalje helikopter, no ponovno problemi. Prvo bitno je bilo zamišljeno da helikopter izravno iz Mostara dođe do Zagreba, ali zbog vremenskih neprilika na dijelu rute između Splita i Zagreba nije to moglo se riješiti. Pacijent se prevozi do Splita, tamo ga već čeka Vladin zrakoplov. Polijeću prema Zagrebu gdje stižu oko 22 sata. Preuzima ga vozilo hitne i juri prema bolnici Rebro gdje ga čekaju liječnici. Brza intervencija i mladić je sada stabilno. Učinjena je endovaskularna embolizacija i bolesnik se sada nalazi u jedinici intenzivnog liječenja na respiratoru u jednom vrlo stabilnom stanju. U Mostaru, nakon što su pljeskom ispratili helikopter, nastavljena je utakmica. Domaćin Zrinski prvotni gubitak nakon helikoptera pretvara u veliku 4:2 pobjedu.